Dobar večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Zagrebačka vlast predstavila je ambiciozan plan za odvajanje otpada. Zagreb više neće biti kantograd koji bi trebao dovesti do zatvaranja Jakuševca. Građani moraju razdvajati otpad, a cijena odvoza ovisit će o količini. Kako će se utvrditi tko je kriv za nerazvrstani otpad u spremnicima i hoće li cijela zgrada zbog nesavjesnih stanara plaćati visoke kazne? Hoće li savjesni građani trpjeti zbog onih neodgovornih i očekuje li se od njih da špioniraju i prijavljuju susjede? Komu će poskupjeti usluga, a komu neće? Može li se zagrebački model, nastao po uzoru na švicarski, primijeniti i u drugim gradovima? O svemu tome ćemo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Luka Korlajec, zamjenik zagrebačkog gradonačelnika iz platforme Možemo. Dobar večer. Dobar večer. Mislav Herman, potpredsjednik Zagrebačke gradske skupštine iz HDZ-a. Dobar večer. Dobar večer. Renato Petek, zastupnik u Zagrebačkoj gradskoj skupštini iz SDP-a. Dobar večer. Dobar večer. Slaven Dobrović, bivši ministar zaštite okoliša i energetike. Dobar večer. Dobar večer. I tijekom emisije trebala bi nam se putem Skype-a pridružiti Gordana Rusak, zastupnica u Zagrebačkoj gradskoj skupštini iz Stranke rada i solidarnosti. Uvodni prilog u emisiju pripremila je Margareta Jozinović-Vuković. Za stare probleme nova gradska vlast misli da ima rješenje, pa od 1. srpnja uvode novi sustav naplate miješanog otpada. Ovaj nam model omogućuje definitivno da smanjimo količinu miješanog otpada koji nastaje u gradu Zagrebu, ukupno da u isto vrijeme povećamo ono što smo odvojili i time povećavamo isto tako i udio sirovina koje na kraju grad Zagreb može prodati na tržištu i tako financirati dalje ovaj sustav. Obvezna minimalna javna usluga u gradu Zagrebu će biti 45 kuna mjesečno, odnosno fiksni dio će biti 45 kuna mjesečno. Na to ide varijabilni dio koji će biti izražen na način da će građani svoj miješani komunalni otpad odlagati u službenim vrećicama i kroz cijenu tih službenih vrećica plaćati zapravo varijabilni dio usluge odvoza otpada. U prijevodu građani će sami utjecati na iznos svojeg računa. Za usporedbu, u jednoj većoj zagrebačkoj trgovini 17 komada vrećica od 20 litara stoji 6 kuna i 99 lipa, a jedna gradska vrećica te veličine stajala bi 4 kune. U istom supermarketu za 10 vrećica od 40 litara treba izdvojiti 6 kuna i 99 lipa, dok bi takva gradska vrećica stajala 8 kuna. Model je to koji bi trebao potaknuti građane da počnu razvrstavati otpad. Super, samo ako se ljudi budu pridržavali, niko se ne pridržava ništa. Ja sam živjela u Italiji, tamo biste dobili vrećice plastikne za plastičnu, papirnate za papir i lijepo ste to stavili kad to i dan ide. To je super ideja, samo što smo mi nedisciplinirani. Mislim da će još biti tih problema jer se naš mentalitet treba promijeniti prije svega. Ne znam ko će to kontrolirati na koncu, znači kakav sustav kontrole će tu biti, da li će tu biti doći do toga da će ljudi prijavljivati jedni druge. Da će biti i toga pokazuje primjer saborske zastupnice Puljak, koja je komunalnim redarima prijavila jednu ženu koja kutije nije bacila u kontejner za papir. Puljak je pritom izazvala buru oprečnih reakcija na društvenim mrežama. Prema novom modelu, svi oni koji neće razdvajati trebali bi biti kažnjeni. No pitanje je kako će se utvrditi tko je krivac za nerazvrstani otpad u pretrpanim spremnicima. Krivac se, kaže gradonačelnik, može utvrditi pomoću gradskih kamera, ali i... U mnogim europskim gradovima doista za vrećicu koja se baci nepropisno se utvrđuje identitet čak i pretragom od strane komunalnih redara ili djelatnika gradskih poduzeća sadržaja te vrećice i tako se isporučuje kazna. Znači to je praksa u nekim europskim gradovima. Da li će to biti u Zagrebu, o tom potom. Od nekud se, kažu predstavnici stanara, moralo početi jer grad 20 godina grca u smeću. Mislim da je dobro da se nešto pokrenulo, a mislim da je isto to objektivno jer i u našoj zgradi ima ljudi koji to ne rade. Ne da im se jednostavno, komotni su. I zašto bi onda neki koji se trude da to odvajaju plaćali za ovakve, najblaža reč, bezobrazne ljude? Troškovi neće silno poskupiti. Nešto će poskupiti jer u mojem stanu ovdje u zgradi gdje sam predstavnik suvlasnika je se taj model mijenjao pa je bio 350 kuna i sad smo došli na 90 što se vidi po računu. No oporba je itekako kritična. Smatramo da je to i dalje jedna aktivistička utopija. Pod broj 1, adekvatno označavanje tih vrećica
Pod broj dva, hoće li Zagrebačka čistoća, odnosno Zagrebački holding, financijski moći pratiti po ovoj cijeni koja je ponuđena taj odvoz smeća. Pod broj tri, smatramo da će se cijene ići itekako prema gore. Građanima grada Zagreba ne smijemo nametnuti obvezu špijuniranja jednih drugih, prijavljivanja jednih drugih. Ne želim ni pomisliti u koja nas to vremena ponovo vraća. Mi nemamo postrojenja koja mogu reciklirati taj prikupljeni otpad. Dakle, u svakom slučaju treba ići prema tom rješenju, međutim potrebno je stvoriti preduvjete da bi to rješenje zaživilo u praksi. U protivnom, dolazimo u situaciju potencijalnog kaosa u gradu Zagrebu, gdje će Kantograd, kako ga od milja naziva naš gradonačelnik, se pretvoriti u smradograd. Kako god ga zvali, Zagreb je zato što nije smanjio količinu otpada prema smjernicama EU penale od 9 milijuna kuna već platio. Iako postoje šampioni poput Krka ili Preloga koji odvajaju više od 50% prikupljenog otpada, uteg oko vrata Hrvatske su gradovi gdje je odvajanje ostalo na nuli, poput Gospića, i zato bi Hrvatska mogla uskoro platiti visoku cijenu. Na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno večeras vas pitamo kako poboljšati gospodarenje otpadom i jeste li zadovoljni uslugom odvoza otpada u svome gradu. Neke od komentara pročitat ćemo pri kraju emisije. Gospodine Korlajet, puno toga smo čuli iz uvodnog priloga, slušali proteklih dana. Je li to sve komplicirano građanima? Sigurno da neće biti od prvog dana jednostavno. To će biti proces. Za početak, ova odluka nije još stupila na snagu, ona je tek u savjetovanju. Nakon mjesec dana savjetovanja ćemo uvažiti sve suvisle primjedbe. Možemo kasnije ići u detalje, već smo neke i zaprimili. A implementacija započinje tek sa 1. srpnja. Tako da imamo vremena, a i onda kada implementacija započne, naravno da će se ona odvijati postepeno i u nekim fazama i uz neku prilagodbu. Ja sam optimist. Dobro. Ajmo prvo razjasniti zašto službene vrećice koje će ljudi kupovati u nekim trgovačkim lancima, nekim supermarketima, a ne ove, vidjeli smo i cjenik. Dobijete 10-20 vrećica za nižu cijenu nego ova službena koja je po 4 kune za 20 litara, 8 kuna za 40. Službena vrećica je sustav kontrole da se stvar razdvaja. Kako? Evo, ja kupim vrećicu i šta će gore pisati? Damir Smrtić? Ne, gore će biti logo od čistoće. Dobro. Vjerojatno, ne znam još kako će vrećica točno izgledati, ali dakle, to će biti službena vrećica preko koje će se onda evidentirati koliko ste vi MKO, odnosno miješanog komunalnog otpada, odložili. U prilogu je objašnjeno. Dakle, postojat će fiksni dio cijene i varijabilni dio cijene. Osnovni modul je 20-litarska vrećica koja košta 4 kune. Ima i veća vrećica od 40 litara koja košta 8 kuna. Dakle, to je modul s kojim onda baratamo u procesu zbrinjavanja. Da. Onda bi mogli ovi koji imaju više novaca, mogu raditi što hoće, mogu kupovati te vrećice, ali recimo umirovljenici, njima će to biti skupo. Zašto je tako visoka cijena jedne vrećice? Gledajte, ja se ne bih složio da je cijena toliko. To je cijena usluge. Dobro. Dakle, kroz tu cijenu, kroz te 4 kune za 20-litarsku vrećicu, mi plaćamo uslugu pružatelju javne usluge, to jest čistoći. Dakle, na taj način, evo, ja mislim da izračuni su pokazali da će neznatno poskupiti. Evo, sada je prosječna cijena za jedno kućanstvo 50-ak kuna. Sada imamo, a u novom modelu, osnovni dio 45 plus varijabilni, dakle 4 kune po 20-litarskoj vrećici. Uzmimo hipotetsku situaciju, dakle nekakvu prosječnu situaciju da 20 litara, jednu 20-litarsku vrećicu tjedno napunimo, to su 4 mjesečno, to je 4 puta 4, 16 na ovu osnovnu cijenu, to je 61 kuna. Jel tako? Dakle, neznatno poskupljenje, ali valja reći kako je u toj usluzi uključen i odvoz glomaznog otpada i svih ovih ostalih vrsta otpada, dakle plastike i papira, što mnoge jedinice lokalne samouprave nemaju u toj cijeni usluge. Da. Gospodine Herman, hoće li to poskupjeti malo ili puno? Pa ja sam uvjeren da će to dosta poskupiti cijenu usluge našim sugrađanima. Ja bih podsjetio gospodina dogradonačelnika. Do sada je cijena usluge prosječno bila 49 kuna i 87 lipa. Ja sam to provjerio po ovome što ste i vi sada rekli. Start. A i po našim izračunima, to će ići gore. To će ići gore
zamjetno će ići gore i u svakom slučaju ćemo mi za jednu jednaku uslugu dobiti i potrošiti puno više novaca nego do sada. Ne smijemo zaboraviti ni ono što će vrlo vjerojatno redovito dizati cijene te usluge, ako će se redovito kontrolirati da li u svakome spremniku su samo adekvatne vrećice. I ako ćete ustrajati na tome da ćete kažnjavati naše sugrađane, a gotovo u svakom kontejneru će biti nepropisnih vrećica, vi možete toj vašoj cijeni od 60 kuna koju ste vi sada naveli, još po jednome spremniku slobodno dodati i 500 kuna koliko će naši građani, odnosno fizičke osobe, plaćati te penale. A po onome što smo mi danas čuli u Gradskoj skupštini i po predstavljenom modelu u petak, te kazne, penale, će dijeliti ravnomjerno svi oni koji koriste navedeni spremnik. Mm-hmm. Samo bi vas kratko bi vam ja pokušao odgovoriti na ono pitanje od malo prije kada ste pitali je li će na toj vrećici trebati pisati ime Damira Smrtića. Ako gledamo striktno slovo trenutno važećeg zakona, onda je odgovor da. Što znači da će tu vrećicu trebati i na određen način čipirati. Što je danas i gospođa Benčić spomenula. Sam postupak čipiranja će daleko dignuti cijenu same te vrećice. I sada ono što mi postavljamo pitanje, hoće li tu cijenu snositi sugrađani, što će znači da ta vrećica više neće koštati 4 kune, nego nešto više, ili s druge strane će taj teret preuzeti Gradska čistoća, odnosno Zagrebački holding, što po nekim našim procjenama istu tu Zagrebačku čistoću će dovesti u ozbiljne financijske poteškoće, ako ne i pred sam rub bankrota. A ako i čipiramo vrećicu, mi na nju moramo napisati ime Damir Smrtić, što ste vi rekli, znači mi tu vrećicu moramo i upariti. Pitanje je tko će to uparivati i gdje ćemo to uparivati. Jer po ovom ponuđenom modelu te vrećice će se prodavati po brojnim trgovačkim centrima, dućanima, kioscima. I ono što mi sad postavljamo pitanje, tko će vršiti to uparivanje? Hoće li to naše gospođe na blagajnama ili gospoda na blagajnama koji onako imaju previše posla? Ko će platiti tu aparaturu za to uparivanje? I hoće li to još dodatno dignuti tu cijenu od tih 60 kuna koliko ste vi sada rekli? Ono što bi ja podsjetio Zagrepčane, do sada je cijena bila oko 50 kuna. Ta cijena će sada ići više i ono čega se mi da pače najviše bojimo je da će najviše ispaštati oni koji propisno odvajaju i skladište, odnosno odlažu svoj otpad, upravo na uštrb onih koji to neće raditi, zbog kojih će sugrađani zajednički plaćati kazne, a uvjeren sam da špijuniranja, odnosno prijavljivanja susjeda s kojima živite, da toga neće biti. Ja prvi to nikada ne bih napravio, ali mislim da nas to vraća, kako sam ja rekao. Vratit ćemo se. Ružna vremena koja su, nadam se, daleko iza nas. Gospodine Korlajet, hoće li možda se ići onda u tom smjeru? Ime, prezime. Ovo što ste vi sada naveli, kolega Herman, to je neka budućnost, jel da? To je neka nova faza. Trebamo doći, tako da je opet neka nova onda financijska konstrukcija. I naravno oprema koja uz to ide i tako dalje. Sad smo tu gdje jesmo, ovo je početak, mislim da treba početi. To je bila i naša zakonska obaveza u ostalom. Dakle, ova odluka je u skladu sa zakonom koji je donesen lani. Dakle, mi smo bili primorani to donijeti. Što se tiče špioniranja, ja se isto nadam da do špioniranja neće doći. Nekako jako je od početka ova kontrakampanja ima neki negativni prizvuk. Ja vjerujem u naše ljude. Ja sam pitao na početku, ali komplicirano, nejasno ljudima. Pa, možda ovaj čas je, ali ja sam uvjeren da će im vremenom postati jasnije. Samo da vas pitam oko vrećica. Dakle, rekli ste čistoća da će vjerojatno te vrećice prodavati. Ne, prodavat će se u trgovačkom lancu. Da, ali ko će ih distribuirati, proizvoditi? Da, ili neka druga firma? Biće javna nabava za tvrtku koja će... Da. Neće biti pogodovanja. Neće biti pogodovanja. Ne. Dobro. Gospodine Petek, jel bi vi špionirali susjede? Ne, živim u kući, pa onda nemam potrebu. Ali ove pokraju. Dakle... Da su kao gospođa Puljak, da nisu stavili kartonsku ambalažu na pravo mjesto. Da, dakle, mi moramo uvesti jedan sustav, svakako nešto promijeniti, jer ovaj sustav trenutno je neodrživ. Vi ste se zapravo u kampanji i zalagali za izmjenu tog cijelog gospodarenja otpadom. On nije pravedan, jer ne plaćate pravedan prema količini koliko stvarate tog miješanog komunalnog otpada, što će sada biti slučaj. Koliko vrećica napunite, toliko ćete i platiti. Jel?
Dakle, on je motivirajuć za građane s te strane, ali on mora biti motivirajući sa ekološke pozicije također i estetski. Da se maknu kante zgrada, da se one uklone sa prometnica, sa nogostupa, svuda gdje trenutno stoje. Jer trenutno se zapravo, od kada su te kante, kontejneri podijeljeni, ne provodi uopće odluka i nikog se nije kažnjavalo. One se nisu micale, svi su se nekako opustili, zaboravili da bismo mi to trebali stavljati na naše vlastite parcele. Možda mi to radimo na naše čestice, unutar naše imovine, dvorišta, tamo gdje postoji prostor za to. S druge strane, grad je ponudio rješenje tipskih bokseva gdje će se moći smjestiti ovi veći i manji kontejneri, tako da će sve skupa trebati izgledati ljepše. Dakle, s te strane, ekonomski održivije, trenutno ovaj sustav koji smo dobili, naslijedili od stranke Milana Bandića i HDZ-a, on je, da je Čistoća izdvojeno trgovačko društvo od holdinga, ona bi završila odavno u bankrotu. Dakle, taj minus je se povećavao svake godine kako se uvodio sustav sa spremnicima i mislim da je ove godine, ne znam da li će doći do 200 milijuna kuna minusa samo unutar samog sustava Čistoće. Dakle, tu treba pronaći također računicu za to. Na kraju, grad treba osigurati svu infrastrukturu, ponuditi jedan motivirajući sustav građanima, a potom, kada to sve bude riješeno, onda naravno, i opominjati one koji se neće pridržavati sustava kako je planiran. No mi još uvijek ne znamo niti te cijene. Da li će tako biti to usvojeno u gradskoj skupštini? Moguće da će doći do nekih promjena. Moguće da ćemo imati neke, možda više vrećica po nekim drugim cijenama. Da ćemo drugačije gledati kako dogovoriti sustav sa suvlasnicima u više stambenim objektima, što je najkompleksniji dio, gdje će oni trebati postići sporazum o tome kako će razdvajati otpad, gdje će njihovi spremnici stajati, kako će pod kojim nadzorom biti, a time onda i vidjeti eventualno tko će pogrešno ubaciti otpad i naravno neće se na početku kažnjavati, već će se ići edukacijom, motivacijom, kao što sam rekao. I ja sam izračunao, pošto živim u kući, da će meni cijena pojeftiniti. S obzirom da odvajamo otpad, imamo najviše plastičnog, metalnog otpada, tek potom miješanog i papira, a onda bio otpada, nama će cijena u obiteljskoj kući pojeftiniti. Gospodine Dobroviću, kako vama sve to kao bivšem ministru zvuči? Je li to dobar smjer za Zagreb? Pa ovako, prva stvar, prošlo je već 7, gotovo 8 mjeseci i doista ja sam osobno očekivao da ćemo nešto kreativno ovoga tipa vidjeti ranije. Jer zagrebački sustav vrvi prilikama za poboljšanje i svaki dan košta ovoga stanja. Što se tiče ove odluke i ovo što ona donosi, ja sam to pozdravio. Dakle, to je jedan od modela, ima ih raznih. Dakle, on ima ugrađenu motivaciju za drugačije ponašanje, za odvojeno prikupljanje. On dovodi u vezu vaše dobro ponašanje u smislu odvojenog prikupljanja sa računom. Podsjetimo građane da kad mi odvojeno prikupljamo, da stvaramo prilike komunalnom poduzeću da od troška ide u dobit, nekako u neko pokrivanje troškova. Ono što, naravno, ova odluka je sve tek krenula u savjetovanje, tu ima neke stvari koje bi se mogle doraditi. Vidjet ćemo koliko će nova vlast biti otvorena za prijedloga. Recimo, bio otpad, po meni bi trebalo uvesti apsolutno odvajanje. Tamo se spominje obveza, međutim, i u ove prekršajne odredbe kaznene treba uvrstiti. Dakle, mi nemamo šta nego s bio otpadom. To je bio otpad najzahtjevniji zapravo u cijeloj priči. On je najjednostavniji za obradu. Najjednostavniji. A gdje onda uvijek problem? A stvara problem u svemu ostalom. Gdje god ostane, stvara problem. Dakle, uništava papir. Dakle, bio otpad i papir skupa, šta stvaraju? Jednu smeće u stvari koje morate plaćati neko zbrinjavanje. A bio otpad posebno i papir posebno, jedno i drugo pruža priliku, dakle, da nekakvu dobit, dakle, za poduzeće. Dakle, podsjećam da je gospodarenje otpadom jedini komunalni sektor koji se njiše sa pozitivnog na negativno u smislu troška dobiti. I on je ogromna niša za klijentelu jer oni često u izostanku sustavnosti i odgovornosti oni koji vode,
nađu priliku da dižu cijene astronomski. Na koncu zagrebačko stanje, evo, nova gradska uprava je krenula prilično loše, pa su raspisali natječaj za biootpad. Šta su dobili? 1500 kuna po toni. Dakle, to je apsolutno nevjerojatna cijena, dakle, za jednu takvu banalnu obradu koja je posljedica niza okolnosti, da u gradu nema kapaciteta, da su se stvorili takvi uvjeti, dakle, to su neki monopolistički odnosi i to je rezultat dugogodišnje nebrige, zaostajanja i tako dalje. A sad, šta je ovdje problem? Ja sam to pozdravio, dakle, ovu odluku. I ona doista ide, to je dio onoga što trebamo napraviti ako hoćemo i od otpada pokazati da smo civilizirani, ne? Ili smo divljaci. Ja vjerujem da smo, idemo za civilizacijom. Međutim, ovdje vidim jednu opasnost. Opasnost je ta da ćemo krenuti ovaj novi model, povećat će se količina odvojeno prikupljenog, a nećemo napraviti ništa po pitanju infrastrukture. Zagreb jest u ovom kaotičnom stanju zato što je krenuo odvojeno prikupljanje, a nije se pobrinuo oko sortirnica, niti oko kompostiranja i zato su u stvari od nekih dobiti stvoreni troškovi. I ljudi su obeshrabreni, niko nema povjerenje više, vrlo malo ljudi, skoro niko u komunalni sustav. Ljudi se onda protive bilo čemu pa i kompostiranju. I na koncu mi imamo situaciju da evo, nova gradska uprava, nažalost, nije još pokazala šta kani, recimo, po pitanju tog projekta kompostiranja u Novskoj. Dakle, ja sebi ne mogu objasniti situaciju da je moguće da će neko izaći pred auditorij, neće ga biti sram sa prijedlogom da se biootpad iz jednog grada vozi 100 km daleko u drugi, tamo se kompostira, kao cijeni povoljno od 520 kuna, jer je to puno bolje od 1500, ne? Međutim, u vlastitom aranžmanu vi proizvedete od jedne tone oko 400 kg komposta kojeg kupujemo. A dokazali smo, dakle, na više mjesta u Hrvatskoj da se od kućnog komunalnog otpada biorazgradivog proizvodi kvalitetni kompost. I to je kružno gospodarstvo. To je materializacija te zamisli i, dakle, to nije floskula. I bilo bi dobro da konačno shvatimo da se kompostiranje radi doma. U gradu. I da je produkt kompost kojeg ćemo ili prodati ili ne znam šta. Da, pa zašto ne radimo vrtiće u Novskoj? Pa vozimo djecu svako jutro tamo nazad jer je, eto, ne znam šta. Ne. Dobro, dotaknut ćemo se ove infrastrukture. Hoćete odmah reagirati? Mogu. Evo, Rado. Može, pa idemo. Gospođa Rusak nam se pridružila. Ok, Rado, evo, mislim da je, dakle, bivši ministar Dobrović lijepo sažao problem. Hoće biti infrastrukture. Da. I istina je također što je on rekao da se sve ove godine nije ulagalo u infrastrukturu, a nije se ulagalo zato što je taj posao bio outsourcan. On je bio tendenciozno outsourcan. Dakle, privatne tvrtke su zbrinjavale otpad u Zagrebu. Čistoća je funkcionirala više manje samo kao prijevoznik od točke A do točke B. Sada se to mijenja. I evo, u zadnjih 6 mjeseci, dakle, evo, od kad smo praktički stupili na vlast, otvorili smo prije nekih mjesec dana nešto što se zove SOC, dakle servisno-operativni centar. To je neobično važno. To je prvi mini centar za gospodarenje otpadom u Zagrebu nakon svih ovih godina. On uključuje jednu veliku halu, nadstrešnicu pod kojom se deponira i izdvaja ono što je vrijedno od sirovina glomaznog otpada. Uskoro ćemo ga početi i drobiti. I tamo su još i 3 zatvorene hale koje funkcioniraju kao mini sortirnice u kojima će se razdvajati suhi reciklanti. Dakle, papir, plastika, na razne vrste plastike, karton i tako dalje. Plus toga, sortirnica je na predzadnjoj sjednici Gradske skupštine dobila zeleno svjetlo na zemljištu bivšeg Diokija. Dakle, planira se izgradnja sortirnice. Kompostana koju je kolega Dobrović spomenuo, zašto u Novskoj? Pa to je malo složenija jedna priča. Novska ima ambicije sa takozvanim gaming centrom dakle, na periferiji grada. Ta kompostana bi funkcionirala kao energana za taj gaming centar. Vezano je sve. Tako je, to je vezano.
razmišljamo o tome da taj prijevoz koji je daleko, 100 km je daleko, ali postoje i druge opcije, dakle kamioni na bioplin ili željeznice i tako dalje. Dakle, može se to izvesti i uz manji ekološki otisak. Sve do kraja prvog mandata. Opa, što se tiče, postoji i nešto što je na, to je srednjoročno rješenje, dugoročno rješenje je nešto što se zove ZCGO, Zagrebački centar za gospodarenje otpadom. To je jedan visoko sofisticirani sustav koji bi se trebao dogoditi sjeverno od pročistača otpadnih voda u malo dužem periodu. Za to je potrebno dva mandata. Idemo do gospođe Rusak koja nam je na Skype-u. Dobro večer, gospođo Rusak, dobrodošli u Otvoreno. Evo, vjerujem da ste slušali ovaj dio rasprave u studiju. Kako biste vi u Stranci Rada i solidarnosti sve to odradili sa otpadom da ste, evo, kojim slučajem ostali na vlasti? Dobro večer svima vama gledateljima. Isprika na ovom malom kašnjenju zbog tehničkih poteškoća. Pa prije nego odgovorim na ovo vaše pitanje, moram ipak pojasniti što znači ovaj novi centar koji je otvoren, dakle servisno-operativni centar o kojem se govori. Dakle, to je zapravo novo odlagalište na Jakuševcu. Dakle, u vrijeme kampanje govorilo se o tome da se ide prema zatvaranju Jakuševca. To bi bilo moguće da se napravi sortirnica, da se napravi centar za gospodarenje otpadom i da se napravi kompostana. Tada bi to bilo moguće. Ali ni u jednom trenutku se nije spominjalo da će se ići na proširivanje Jakuševca i da će se otpad deponirati još bliže kućama nego je to bilo dosad. Upravo se to dogodilo s ovim centrom koji je zapravo dobio svoju dozvolu u 3 dana. Dakle, 28.12. je taj natkriveni prostor legaliziran. 29.12. je Erste banka dala bankovnu garanciju za to. 30.12. izlaze na teren i 3.1. dakle, prošireni Jakuševec dobiva dozvolu da se tamo skladišti otpad. Vrlo je neobično da se ovo radi s obzirom na ono što se govorilo u kampanji. Dakle, recimo ovo pravim riječima, ovo je proširivanje Jakuševca i ništa više, ništa manje od toga. Dalje, ono što bih htjela reći jeste da Brezovica, koja je ovdje rak rana, i sad se svi čude zašto Brezovica, pa kad smo mi imali u planu to napraviti u gradu Zagrebu, ako se sjećate tih, nije to tako davno bilo, prije jedno 2-2,5 godine, tada smo dobili veliko nezadovoljstvo žitelja Brezovice zbog toga, kao bumerang nam se to vratilo, a u tom nezadovoljstvu su te stanovnike poticali upravo ovi ljudi koji su danas na vlasti. Pa čemu se danas čudite što mi nemamo kompostanu u Brezovici, nego ćemo je imati u Novskoj, ako ćemo je imati. Postavit ću pitanje i što Dobro. Je s tom Brezovicom, gdje ste stali. Evo, odgovorit će gospodin Korlajt. Hoćete mi samo u par rečenica onda reći da ste ostali na vlasti, kako bi riješili problem otpada, ovo što je sada predstavljeno? Ovo što je sada predstavljeno je po meni sistem kažnjavanja. Mogu elaborirati zašto je to sistem kažnjavanja i koga se kažnjava, a po meni bi bilo daleko bolje da se išlo na sistem nagrađivanja. Dakle, tko je ovdje kažnjen ovakvim modelom? Biće kažnjene više člane obitelji, pogotovo čak one obitelji koje imaju veći broj članova gdje prevladavaju žene u toj obitelji. Biće kažnjeni i umirovljenici na ovaj način jer će morati svoje kante unositi i iznositi van, što oni zbog svojih zdravstvenih problema vjerojatno neće moći činiti nego će nekoga morati za to platiti. Bićemo kažnjeni i svi mi ukoliko nam netko krivo odloži otpad pred našom zgradom, pred našom kantom, i tada ćemo platiti kaznu i jednim plaćanjem kazne nama cijena otpada za taj mjesec ide u nebesa. Dobro. Dakle, brojne su grupe. Ja bih ovdje mogla elaborirati. Dobro, nemojte, nemamo vremena. Dobro. I tako dalje. Dakle, da, nemamo vremena. U redu. Dakle, smatram da je to sistem kažnjavanja. Zbog čega ne bismo uveli sistem nagrađivanja koji je sofisticiraniji i treba malo više zapeti da bi se razvio? Znači, imati čipirane spremnike ili čipirane vreće gdje bismo odlagali papir, plastiku i biootpad i prema količini predanog tog vrijednog materijala da se nama umanjuje račun. Tada smo svi imali itekako interesa
da odvajamo otpad, jer bi to značilo manji račun. Na taj način i one više člane obitelji za koje sam rekla da su zapravo kažnjene, bi na neki način bile rehabilitirane, jer bi vjerojatno više otpada odvajali nego ove obitelji s manje članova i na taj način njihov bi se račun smanjio. Dobro. Prema tome, čini mi se da je sistem nagrađivanja puno bolji nego sistem kažnjavanja. Novaca ima. U Europi za zelene politike ima dovoljno sredstava, samo treba se prijaviti na te projekte, dobro ih znati napisati i dobro osmisliti, ne preko noći, to traži vrijeme. Dobro, vjerujem da će i Stranka rada i solidarnosti sudjelovati u javnoj raspravi sa svojim prijedlozima i oko ovog nagrađivanja. Htjeli ste reagirati na ove prozivke oko Jakuševca i Brezovice? Stranka kolegice Rusak je imala 20 godina prilike da ovaj problem riješi. Nisu ga riješili i sada evo ovako patronizirajuće nastupaju. Mislim, odbijam sve ovo. I kada kolegica kaže da sustav, da je ovo sustav kažnjavanja, a ne nagrađivanja, se također ne slažem. Ja mislim da ovaj sustav isto nagrađuje one koji odvajaju. Oni će u konačnici plaćati manje. Što se tiče, samo još da kažem ovo, da proširujemo Jakuševac. SOC, ili taj servisno operativni centar, doista jest fizički na Jakuševcu, ali on u konačnici doprinosi tome da se ono što završava na odlagalištu, da je toga jako malo, zbog postupaka koje sam objasnio. Mi prema EU direktivi do 2035. godine moramo smanjiti udio onoga što završava na Jakuševačkom brdu na samo 10%. Dakle, to je jako, jako ambiciozan cilj i ovaj sklop na Jakuševcu pomaže u ostvarivanju tog cilja. On jest tamo, ali on pomaže u smanjivanju količina koje završavaju na brdu. Je li plan jednog dana spalionica? Spalionica, ili kako se to danas spalionica druge ili treće generacije waste to energy energana zove, se razmatra, ali pokušali bi ići bez spalionice. Mm-hmm. Mislimo da postoje i drugi načini mehaničke i biološke obrade otpada koji nisu spalionice. Gospodin Dobrović je htio reagirati, pa onda gospodin Mislim da imamo Herman. Svi problem. Dakle, grad Zagreb ima problem, jer slušajući zamjenika gradonačelnika shvatio sam da kompostiranje ide u Novsku, i da sortirnica, a sortirnica ide po klijentelističkom obrascu, to je ova što se projektira već godinu dvije, što košta 400 milijuna kuna i što će u realizaciji trajati još barem 5 godina. Dakle, ne znam je li dozvoljeno javnim novcem plaćati 4-5 puta skuplje nešto, što čak moguće proizvesti u Hrvatskoj. Dakle, sve zemlje koje drže do sebe idu za tim da ovakve javne projekte otvaraju domaćem gospodarstvu. Ja sam od vas očekivao da ćete vi promijeniti te klijentelističke obrasce, jer podsjećam, Marišćina, Kaštijun, sve je do zadnjeg vika uvezeno i uopće ne funkcionira. Servis traje ne znam koliko, to sve skupa je propalo. I sada mi pričamo o sortirnici. Sortirnica za grad Zagreb je jedan stroj dugačak koji radi to, to i to, ima traku, toliko suhe reciklabilne tvari može sortirati u te i te frakcije, balirati, preša i tako dalje, privremeno skladištenje. To se može izvesti unutar ovog vremena kad vi mislite staviti u provedbu ovu odluku. Dakle, to je ugradnja opreme. Ako vi jeste ucijenjeni klijentelom, vi nama to recite. Dakle, ali otkud vam ta predložba? Ne znam. Pa ja ne znam, zato što idete u nešto što će trajati 3-4 godine i definitivno idemo u kaotično stanje veće nego danas. Jer ćete s ovom odlukom krenuti u pojačano odvajanje dakle, pojedinih frakcija. I šta ćete s tim? Javni natječaj. Ko će vam to zbrinuti? Dakle, mi ćemo imati ozbiljan problem. Ja sam mislio da vi jeste sposobni primijeniti manire dobrog gospodara. Dakle, onaj koji sa javnim novcem postupa kao sa svojim. A ovdje ja to ne vidim i definitivno će Zagreb imati problema. Gospodine Herman, vjerujete li u ovo što su rekli vladajući, u svu tu infrastrukturu koju će izgraditi, planiraju do kraja mandata? Zapravo od vladajućih nisam čuo još zapravo ništa novoga
pogotovo ništa drugačije od onoga što je bilo i u prošlom sazivu Gradske skupštine. Evo, gospodin Petek je tu zajedno sjedio s nama. I tada smo pričali o Zagrebačkom centru za gospodarenje otpadom. 2018. godine smo izglasali taj sporazum sa Zagrebačkom županijom i tada se je govorilo o sortirnici. Dapače, vaši zastupnici su uvijek bili protiv sortirnice. Dakle, sve ono što sada zastupate i ono za što se sada zalažete, u prošlom sazivu vi niste bili u Gradskoj skupštini, možda i ne znate, su zastupnici platforme Možemo, odnosno lijevih stranaka, glasovali protiv. Smatram da u četverogodišnjem mandatu nećemo ništa napraviti ako ćemo jedan tako kompleksan problem kao što je zbrinjavanje otpada, rješavati samo parcijalno. Mi smo problem zbrinjavanja zagrebačkog otpada počeli sa dvije drobilice. Danas smo čuli na sjednici Gradske skupštine od gradonačelnika da će za njih sve dozvole biti punomoćne u veljači, vidjet ćemo. I smatrali smo da ćemo sa te dvije drobilice riješiti veliki problem. Složio bi se sa gospođom Rusa kada bi rekao da ovo što ste vi na Jakuševcu oformili, ovaj jedan novi mini centar, nije ništa drugo nego traženje dodatnih prostora za glomazni otpad s kojim više niste imali gdje. Jer su se popunili kapaciteti, sjećate se, u Sesvetama, nakon toga smo bili u Sisku i sad više nismo imali gdje, pa smo ponovo našli nešto što je ostalo od prošloga sustava i to pretvorili u neko fenomenalno rješenje, što ono zapravo i nije. Dok mi ne dobijemo jedan cjelokupni plan kako mislimo zbrinjavati zagrebački otpad od početka, dakle od ovog što sada pojedinog ide, domaćinstva do ovoga o čemu danas pričamo, pa pa na kraju do konačnoga zbrinjavanja toga otpada koji će biti u nekakvom zagrebačkom centru za gospodarenje otpada u nekakvoj sortirnici, mi zapravo ništa nećemo riješiti. Ono što sam ja rekao i na našim tiskovnim konferencijama u proteklih nekoliko dana, ja se bojim da je to još jedna aktivistička utopija s kojom ste vi zapravo krenuli u osvajanje grada Zagreba. Sjetit će se 2017. zapiknuta zastava poput vojnika s Ivo Džime, Zagreb je naš, a da zapravo niste niti znali u što idete, a sada ne znate ni kako ćete to riješiti. Gospodine Petek, vratimo se malo na ovo. Zagreb neće biti kantograd. Podržavate platformu Možemo vi iz SDP-a. Dakle, gdje će se te kante onda držati? Jasno je za ove nove zgrade, recimo u Novom Zagrebu, koji imaju svoje smetlarnike pa se odvajaju. Gdje će to biti? U centru Zagreba. Jer ljudi nemaju dvorišta, nemaju takve prostore. Postoji nekoliko rješenja. Svakako se kante moraju maknuti sa prolaza, sa nogostupa. Postoje mogućnost izgradnje ukopanih, poluukopanih spremnika u ulicama, pa da se na taj način potpuno uklone kante. Kao u Ljubljani. Postoji mogućnost da se kante tamo gdje postoji prostor uvlače u dvorišta, iznose van samo u trenutku, odnosno na dan odvoza otpada. To bi trebali raditi, naravno, stanari. Ono što je bitno, bitno je da ljudi vide ovo što sada malo miješamo, kruške i jabuke. Dakle, ovaj dio mi trenutno donosimo odluku, to je prvi korak, odvožnja otpada, preuzimanje otpada od strane čistoće od građana, a onda kamo taj otpad ide i zapravo što s njime radimo, to je taj drugi dio priče i u tom širem kontekstu. Ko će kontrolirati trebamo kante? Vidjeti cijeli sustav. Ko će kontrolirati te kante na ulicama? Kante će kontrolirati vlasnik, onih koji ih je preuzeo, i on treba, dakle, se pridržavati i odvajati otpad. Mora biti savjestan. Apsolutno. Pa mislim, svi tome težimo. Ja sam uvjeren da su građani u gradu Zagrebu spremniji za odvajanje otpada nego što im trenutno sustav nudi. I da će oni iskoristiti priliku smanjiti račune time što zapravo razdvajaju otpad i u onom fiksnom dijelu odvozi im se, dakle, plastika i papir i bio otpad. A plaćamo samo u onoliko, kažem, vrećica koliko će miješanog komunalnog otpada biti. Mi smo u SDP-u napravili jedan tim koji radi prvo na ovom prvom koraku. Uskoro ćemo prezentirati i naš stav vezano za ovu odluku i smatramo da bi se ona još mogla dodatno poboljšati. Vodimo se sa nekoliko bitnih činjenica. Jedno je da imamo skoro 33% samačkih kućanstava u gradu Zagrebu. Treba voditi brigu o tim veličinama vrećica i kako će se to naplaćivati. To nam je jedan smjer. Drugi je, čini mi se, trenutno imamo onaj fiksni dio za pravne osobe od 90 kuna.
Tu razmatramo i to ćemo naravno komunicirati, da li napraviti neku možda među cijenu za mikro poduzetnike i također za obrtnike. Jer ako imate na istoj adresi, na primjer, vi kao obrtnik ili JDO, tvrtku i vozač se taksija, dakle vi ovdje i živite, istovremeno imate prijavljenu firmu, pa treba vidjeti da ne dođe do preklapanja u plaćanju takvih usluga. Također, dakle, predložit ćemo nekoliko vrlo konkretnih rješenja. Nećemo dozvoliti da se stvori bilo kakav neki socijalni jaz u društvu zbog toga, zbog nekih, kao što govori kolega Herman, ekstra velikih povećanja cijena, jer ja ne vidim da bi do njih trebalo biti, ukoliko će građani biti savjesni, jer to ne radimo samo radi čistoće, radi bilo koga, nego radi nas samih. Gospodine Korlajet, kimate glavom, znači mogli bi uvažiti neke prijedloge SDP-a? Da, apsolutno. O tome savjetovanje i služi. I jedan od prijedloga koji je evo već sa više strana došao, to je litraža vrećice. Sugrađani smatraju da bi taj modul, taj osnovni modul od 20 litara, da je on možda nekima preveliki, da je 10 litarski primjereniji. Da. Idemo pogledati što naši gledatelji pišu. Pitali smo ih kako poboljšati gospodarenje otpadom, odnosno jeste li zadovoljni uslugom odvoza otpada u svom gradu. Mislili smo i na druge gradove u Hrvatskoj. Željko Tvrdić, u Splitu se puževim koracima kreće u poboljšanju odvajanja otpada. Sagradili su se podzemni spremnice, a i susjedi prijavljuju jedni druge ako uoče da se, na primjer, kartoni ne ubacuju u zato odgovarajuće spremnike. Centar za gospodarenje otpada Lečevica niti nakon toliko godina se ne nazire. Svijest o odvajanju otpada većine građana Splita je na jako niskom nivou. Ako se jednog dana i budu ugrađivale kamere uz odlagališta, one neće ništa riješiti, jer naš narod će naći načina da to zaobiđe, na primjer, kapuljačom na glavi. Marko Polić, odvoz otpada je preskupa, selekcija i razvrstanje skoro i ne postoji, loše organizirano, a ljudi nisu educirani, s obzirom da je naš narod jedan od tvrdoglavijih na svijetu, trebalo bi svakodnevno vrtjeti 5-minutni spot u kojem je opisano na jednostavan način kako razdvojiti otpad, što gdje ide i koji su benefiti od toga. Samo 56% ljudi je cijepljeno, teško će biti nagovoriti te koji se nisu ni cijepili da razvrstavaju otpad. Jedino kazna ili nagrada. Antun Horvat, kod nas u Novalji na otoku Pagu svaka stambena jedinica opskrbljena je s 3 različita spremnika za otpad. Jedan je za miješani kućni otpad, drugi je za plastiku, treći za papir, potom se 2 puta tjedno otpad odvozi različitim vrstama vozila te pristiže u moderno izgrađenu sortirnicu otpada. Ovo je najbolji način zbrinjavanja otpada koji u minimalnoj mjeri završava na deponiju. Možemo reći da Novalja živi čist i zdrav grad. Vladimir Krušić, vjerujem da grad Kutina spada u bolje uređene gradove u Hrvatskoj po organiziranom razvrstavanju otpada. Problem je što se na kutinski deponiji otpad dovozio iz raznih krajeva Hrvatske, a i sada se ponovno planira dovoziti. Anđelko Kurilić, mi na selu većinu svog otpada spržimo u peći na drva. Sve je to energija koja služi samo jednoj svrsi, ugrijati se u hladnim zimskim mjesecima. Ono organsko smeće, ostaci hrane i pepeo koji nastane izgaranjem odlaze u vrt, u kompost. Na tako recikliranom otpadu uzgajamo pomidore, luk, kapulu, blitu, radić, kupus. Sunčica Gares, Zagrepčanin u Zagrebu ne može po švicarskom, a u Cirihu ili Bernu bi mogao isti model bez problema. Pitanje za milijun kuna, zašto? Zašto? Imam prijateljicu dragu koja živi upravo u Bernu, koja mi je neki dan poslala poruku da je prošla kroz taj proces i da je uvjerena da ćemo i mi uspješno izaći. Idemo na završne riječi. Gospođo Rusak, kratko, pretpostavljam da ćete vi, recite, iz Stranke rada i solidarnosti imati svoje neke ideje za nagrađivanje. Dakle, ja bih morala odgovoriti. Bilo je tu toliko netočnih informacija, nisam uspjela doći do riječi. Ajde, prvo, 30 sekundi. Prvo, replika gospodinu Peteku. U strogom dijelu grada, u strogom centru grada Zagreba nije moguće graditi podzemne spremnike iz razloga što treba 9 kubičnih metara prostora, a mi imamo sistem cijevi ispod zemlje. Znači, dobro, to ne. Ne mogu zamisliti kako će umirovljenici koji imaju dvorišta, jer je u središtu pretežno staračka populacija, navlačiti te kante nutra i van. Vidim da će morat nekog platiti što će ići od njihove mirovine. I ono što je bilo na početku rečeno, dakle, da je ova prijašnja vlast imala 20 godina vremena da nešto učini. Ne, nije. Uredba o gospodarenju otpadom je donesena u 11. mjesecu 2017. godine. Plan o gospodarenju otpadom smo donijeli u 5. mjesecu 2018. i doveli grad Zagreb prije predaje vlasti na 44% odvajanja otpada. Za to vrijeme je u Splitu taj postotak 5%. Dobro. Toliko uspješnosti, da, onoga što smo radili. Ok, gospodine Petek, podzemni spremnici.
Sigurno je jedno od potencijalnih rješenja. Postoje vrlo jasno načini kako se može detektirati što se nalazi ispod, tako već nemamo upisano, ali smatram da smo jedan grad koji ima sve upisano gdje se nalaze koji kablovi, koji spremnici, koje cijevi, ali to je sigurno jedan od estetski ljepših i kvalitetnijih rješenja, pogotovo za centar grada. Očekujem da idemo u dobrom smjeru. Svaka odluka je teška, svaka promjena je teška, ali moramo se pomaknuti. Ovaj prijedlog će se još sigurno i od strane građana sada sa određenim prijedlozima dopuniti. Smatram da će se i prihvatiti neke dobre ideje, ispraviti ono što je potrebno, jer nam treba jedan modern ekonomski isplativ, a ekološki osvješteni sustav. Gospodine Herman, gospodine Dobrović, porečenica za kraj. Pa ja prvenstvo apeliram na građana da odvajaju otpad, to je izrazito važno. Također apeliram na naše građane da se aktivno uključe u ovu javnu raspravu, da u nju stave sve ono što ih tišti i sve ono što smatraju da nije dobro. A jednostavno, to jednako tako apeliram i na novu gradsku vlast da nam u skorom vremenu predstavi jedan cjeloviti plan gospodarenja otpadom kako bi znalo što se događa na početku, što se događa u sredini i što se događa na kraju, ako je moguće prije kraja vašeg jedinog mandata. Gospodine Dobrović. Pa ja ću reći da bez osiguranja infrastrukture apsolutno je suludo i šizofreno ići u ovako nešto. I mislim da je bolje nabaviti vlastitim novcem 4 puta jeftinije nego ići u bilo kakve aranžmane sa koje kakvim financiranjem. Pogotovo što dobro isprojektirana i dobro pogođen sustav jeftiniji za održavanje i odbacuje puno bolji rezultat. Ako mi dopustimo da se stvari plaćaju 4 puta skuplje, dakle nikakve demografske mjere neće pomoći. Mladi koji misle odlaze van. Gotovi smo, dakle, javne rasprave u tijeku. Od 1.7. to planirate. Vidjet ćemo šta će biti i kako će na kraju završiti nagrađivanje ili kažnjavanje. Hvala vam puno na sudjelovanje u Otvorenom, pogotovo zastupnicima koji ste došli sa skupštine. Nastavljate do jutra. Vjerovatno. Plin je na dnevnom redu, ako se ne varam. Zanimljiva bio tema. Bio je, gotovo. Sad ćemo vidjeti kako je prošlo. Da. Dobro, o tome ćemo sutra. Možemo da sad u 3. dnevniku čuti od vas. Hvala vam puno na dolasku, hvala i vama poštovani gledatelji. Gledajte Otvoreno ponovno u ponedjeljak u isto vrijeme. 3. dnevnik slijedi. Doviđenja.